Sirena. U najdubljem dijelu oceana, gdje nitko nikada nije bio, postojala je palača morskih ljudi. Kralj morskih ljudi imao je 6 prelijepih kćeri. Ovoga dana njegova najstarija kćer imala je rođendan. Danas imaš 15 godina. Sada možeš posjetiti ljudski svijet iznad mora. Možeš ići, ali moraš biti oprezna da te ljudi ne vide. Obećaješ mi? Najmlađa princeza, koja se zvala Rina, zavidjela je svojoj sestri. Njen 15. rođendan bio je još daleko, ali ona je htjela vidjeti ljudski svijet. Zavidim vam, sestre. Svake godine njene su sestre jedna po jedna smjele izaći na površinu. Nakon povratka pričale su Rini predivne priče o ljudskom svijetu. Konačno, princeza Rina je bila zadnja na redu. Danas je tvoj 15. rođendan. Sada idi u svijet iznad mora. Da, hoću, hvala ti. Rina je sretno krenula prema površini punom brzinom.
No nije bilo plavog neba, nit bijelih oblaka koje je htjela vidjeti. Ljudski svijet bio je siv, padala je kiša i puhali su vjetrovi. Jedro ili će pasti. Trudim se. Prinče, preopasno je. Nemojte. Je li to princ? Taj čovjek je... Nevjerovatno. O ne! Ne! Sada je sve u redu. Prinče, prinče, čuješ li? Prinče, zašto ne otvoriš oči? Molim te. Molim te. Oh. Oh. Tko je? Ima li koga? Tko je? Odgovorite. Molim vas. Jadnik, jadnik, kako si stigao ovdje? Pomogla si mi, hvala ti. Neka neko dođe, brzo, pomozite mi. Spašen je. Ali princ ne zna da sam mu ja pomogla, mislila je Rina. Osjećala se pomalo usamljeno. Zaljubila se i od tog dana stalno je mislila na princa. Držala je njegov kipić i maštala o ljudskom svijetu. Njene sestre, koje su bile vrlo zabrinute, odlučile su doznati gdje princ živi. Mislile su da će tako usrećiti Rinu. Onda, jednoga dana, konačno su našle palaču. Rina je bila uzbuđena. Zadivljeno je gledala vanjski svijet i pitala se kako bi bilo da je dio njega. Evo, to je bio onaj princ kojeg je spasila. Princeza Rina ga je napokon mogla opet vidjeti.
Rina je mislila kako je tužno što nikada neće moći vidjeti princa sve dok je sirena. Donijela je odvažnu odluku. Bio je to dom vještice sirene. Uđi, princezo Rina! Kako ste znali moje ime? Znam sve što se događa u moru. Znam i zašto si došla. Ne pomišljaj na gluposti. Ne želiš li imati dvije noge i riješiti se svojih divnih peraja? Ne, nisam se približila zbog toga. Želim se zapravo približiti princu. Meni ne smeta. Učinit ću bilo što ako me nagradiš za trud. Prije zore, odi na površinu i popij ovo. Tvoje peraje će se pretvoriti u ljudske noge. Ali gubitak peraja će biti bolan. Kao da te bode stotine noževa. Možeš li podnijeti bol? Da. Nemoj ovo nikada zaboraviti. Kada jednom postaneš čovjek, ne možeš ponovno biti sirena. Ako princ oženi neku drugu, ti ćeš idućeg dana postati morska pjena. Svejedno. Želim pokušati. Izgleda da si čvrsto odlučila. Daću ti ovo, ali za uzvrat me moraš nagraditi. Daću ti sve što mogu. Sve. Sve, samo mi reci. Sigurno? Nemoj to požaliti. Želim tvoj predivan glas. Ali, kako ću reći princu da ga volim, ako nemam svog glasa? Još uvijek imaš lijepi izgled. To je dovoljno da privučeš ljudsko srce. Ili se možda bojiš? U zamjenu za svoj lijepi glas, Rina je napokon dobila čarobni napitak koji će je pretvoriti u ljudsko biće. Kad ovo popijem, više se ne mogu vratiti u more. S Bogom, svima. Molim vas, neka netko dođe! Bolje ti je, zar ne? Kako se zoveš? Reci mi. Nešto nije u redu? Zar ne možeš pričati? Sigurno se varam, ali mislim da sam te već negdje vidio. Nema veze. Ako nemaš gdje otići, možeš ostati ovdje i odmoriti se. Od toga dana njen san je postao stvarnost.
Jednoga dana zemljom se proširila glasina da će princ oženiti princezu susjedne zemlje. Zašto si tako tužna? Što je bilo? I ja sam tužan ako si ti takva. Zaruke je dogovorio moj otac. Što se tiče mene, volio bih oženiti djevojku koja mi je stvarno draga. Želim usrećiti djevojku koju volim. Ali princeza koja je posjetila princa bila je Anabera, ona za koju je mislio da mu je spasila život. Jadna sirena Rina bila je tužna, otišla je na obalu. Sestre princeze Rine, koje su vidjele kako je tužna, odlučile su joj pomoći. Nekoliko dana kasnije, kralj je naredio princu da otplovi u susjednu zemlju kako bi zaprosio princezu. Rinu je boljelo srce dok je razmišljala o danu rastanka s princem. Morat će se pretvoriti u morsku pjenu. Htjela bi biti njegova žena. Htjela ga je zagrliti i ostati s njim zauvijek. Danas je zadnji dan što ću biti ovako blizu princu. Sutra ću se pretvoriti u morsku pjenu i sve će nestati. Oh! Rina. Rina! Oh, drage moje sestre, vaša kosa. Zbog tebe smo ih odrezlali. Rina, slušaj, dale smo svoju kosu vještici u zamjenu za ovaj bodež. Prije svitanja, ubodi princa u srce ovim nožem i poli svoje noge njegovom krvlju. Da ćeš ponovno postati sirena. Moći ćeš se vratiti u more. Molim te, uzmi. Tako ćeš jedino biti sretna. Oh, kako bih mogla. Bila je zbunjena. Jadna sirena ušuljala se u prinčevu sobu. Morala je opet dobiti peraje. Ako se princ oženi nekom drugom, postaćeš morska pijena! Oprosti mi, molim te. Ovo je jedini način. Volio bih oženiti djevojku koja mi je stvarno draga. Želim usrećiti svoju voljenu. Ma!
Stani, stani! Prince moj. Da, sjećam se, to si bila ti. Ti si bila ta koja mi je spasila život. Sad shvaćam da je ona koju sam želio bila tako blizu. Živjeti bez tebe. Nemoj me napuštati. Sad znam da si ti ta koju želim usrećiti. Oh. Oh, moj prinče. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Ja sam Rina. Rina, o, draga Rina. Konačno sam našao onu koju stvarno volim. Molim te, budi mi žena. Hoću, da. Tako je Rina konačno mogla osjetiti pravu sreću. Princeza i princ ostali su zajedno živjeti cijeli život.